Na čemu će se bazirati kondicijska priprema? Što će trebati s našim reprezentativcima da bi dobro izgledali u Brazilu? Mi smo na čelu s izbornikom Kovačem o tome počeli razmišljati još u prosincu. Krenuli smo s prvim testiranjem, nakon toga su izrađeni programi koje su igrači u određenoj mjeri, u kojoj su bili u mogućnosti, naravno, odrađivali u svojim klubovima. Drugo testiranje je bilo prije Švicarske u ožujku i sad za koji dan imamo i treće testiranje. Time zapravo želimo izbjeći bilo kakvu slučajnost. Želimo egzaktno izmjeriti o čemu je riječ i tek tada se pouzdati u nešto što se kaže nebo. Učinimo sve što možemo u tom smislu, pa ćemo onda očekivati i dodir sreće. Dodir sreće je imao Ivica Olić kad se družio s tobom dok je bio tu u Hrvatskoj, igrao HNL, kasnije po potrebi naravno dok je bio u inozemstvu. Ivica Olić s biranjem riječima govori o Igoru Jukiću. Dakle, kad sad kad vidimo kako nam djeluje Ivica Olić u ovim godinama, onim zrelim sportskim godinama, onda spravo možemo očekivati pozitivne priče kad je reprezentacija u pitanju. Dakle, prije svega manje ozljeda. Ali ono što mene zanima, kakav će taj to drill biti? Hoće li to biti onako po šumama i gorama ili će se to jednostavno kanalizirati specifično za svakog igrača ili grupu igrača, ovisno kako je ko imao opterećenje kroz sezonu? Dobro si kazao. Prije svega ćemo analizirati koje je bilo opterećenje kroz sezonu. Zatim ćemo kroz rezultate testiranja vidjeti gdje su oni zapravo individualno. Puno toga ćemo u kondicijskom smislu individualno odraživati, dakle individualne programe pripremiti, ali naravno najvažniji će biti dio koji se odnosi na uigravanje, koji će izbornik Kovač sa svojim timom nogometnih trenera provoditi. Pokušat ćemo to uskladiti, dobro, naravno, i bit će svi u istoj poziciji. Kad govorimo svi u istoj poziciji, mislim na sve selekcije koje će sudjelovati na svjetskom prvenstvu. Naravno. 3 tjedna su za pripreme i laiku je naravno dovoljno znati da za 3 tjedna nema razvojnih programa. Mi ćemo morati balansirati između oporavka, između preventivnih programa i onoga što se zove uigravanje, naravno, u uvjetima visoke energetike. E sad, kad govorimo da ne ispucamo svo vrijeme, bit će vrlo nezgodno natjecat se, odnosno igrat utakmice našoj reprezentaciji u jednoj državi kao što je Brazil, od jednoga Sao Paula pa do Recifea pa Manausa i tako dalje. Klimatske zone se mijenjaju, novinari se moraju cijepiti, igrači su sigurno to prošli. Kako pripremiti? Niko Kovač je rekao, čeka nas u Manausu, tako ako se sjećam, užasno puno vlage. Kaže, pokušat ćemo na neki način malo saunu više koristiti. Pa šta će sauna moći koristiti više? Sauna je zapravo u ovo vrijeme malo previše medijski možda naglašena. Aha. Mi ćemo u tursku kupelj ili parnu kupelj otići prije svega zbog određenog vida psihološke adaptacije da igrači osjete što je to na 32 do 35 stupnjeva i nekakvih 80 do 90% vlage napraviti recimo 10 čučnjeva. Kada bi to netko normalan otišao i napravio, dakle običan čovjek, doživio bi mali stres, blago rečeno mali stres. Utakmice u Manausu i Recifeu su teške za gledati, to je definitivno. Za biti na terenu, u predvečerje, to se dešava uglavnom u sumrak, kada su vrlo vjerojatni pljuskovi, kada se ta vlaga od 80 do 100 stupnjeva na tih 30 do 32, 35 stupnjeva stira u još većoj mjeri, bit će uistinu pakleno. Međutim, bit će manje više svima jednako, osim igračima Kameruna koji žive u ekvatorijalnom području i koji su na tako nešto adaptirani. Dakle, nije nas baš pomazilo kada su uvjeti u pitanju, ali to ne smije i ne treba biti alibi. Pokušat ćemo napraviti sve da se adaptiramo. Pokušat ćemo već povući poteze u Bad Tatzmandorfu, u Austriji, pa dijelom i u Hrvatskoj. Imamo 10 dana do Sao Paula u kojem će biti užitak igrati, jer je tamo 800 metara nadmorske visine, 17 do 19 stupnjeva. Dakle, bit će jedna lijepa utakmica za igrati, ali Manaus se zapravo pretvara u poseban izazov. Kad bi igrači Brazila igrali s nama u Manausu, jel bi to njima isto bila otegotna okolnost? Ovisno o tome iz kojeg su podneblja. Kako je, barem informacije koje imamo, dakle, većina igrača Brazila nije iz tog podneblja, nego iz podneblja južnog ili središnjeg Brazila. Dakle, ni njima ne bi bila adaptacija posebna, ali bi bili u boljoj poziciji. Jasne. Kao što su Meksikanci za Recife u boljoj poziciji od nas. Na nama je, to je za nas izazov, to je stručni izazov, to je znanstveni izazov. Pokušavamo tome odgovoriti. Kolekcioniramo već 6 mjeseci informacije, praktično sa kolegama iz čitavog svijeta. Znači, sve reprezentacije imaju bolje startne pozicije od nas u skupini?
Možemo tako kazati, ali to je tim veći izazov. Ako uspijemo to neutralizirati, da inicijalno startamo sa istih pozicija, naravno sustavom pripreme, mislim da smo onda u dobroj poziciji s obzirom na vještinu i talent naših igrača. Idemo prema kraju razgovora, doslovno još minuta i pol, ajmo pokušati biti jako brzi. Kakav je Niko Kovač? Sjajan. Sistematičan, jasan, cijeni struku i sportsku znanost, što je za mene veliko iznenađenje. Znači, sluša. Pa ja bih ovako kazao, dobro postavlja, a mi koji smo oko njega pokušavamo biti servis toj ideji. Za sada to ide dobro.